Dobrodošli na YouTube kanal Gordana i Dražena. Uživajte u našem novom videu. Dobrodošli u naš novi video. Danas je 26. siječnja i govorimo o Svetom Timoteju i Titu, njihov je spomendan, a oni su bili učenici Svetog Pavla Apostola. Sveti Timotej bio je rodom iz Listre u pokrajini Likaoniji, u Maloj Aziji. Rodio se od oca poganina i od majke židovke, imenom Eunike. Iz druge poslanice svetoga Pavla Timoteju znamo i za ime njegove bake, koja se zvala Loida. Timoteja je obratio sveti Pavao na svom prvom misijskom putovanju i on mu postade najmiliji učenik. Kad se sveti Pavao nalazio u Rimu u drugom sužajstvu, potkraj života, godine 67. piše mu ovako: kad se sjetim tvojih suza, spopadne me vruća želja da te vidim, da se napunim radosti i oživljujem sjećanja na iskrenu vjeru koja je u tebi, na onu vjeru koja se najprije nastanila u tvojoj baki Loidi i u tvojoj majci Euniki, a siguran sam i u tebi. Obrativši Timoteja na kršćanstvo, smatrao je ipak sveti Pavao da ga mora podvrgnuti obrezanju. Bez toga bi mu židovski čistunci odviše smetali u njegovu apostolskom radu. Na drugom i trećem Pavlovu apostolskom putovanju bio mu je Timotej vjeran drug i pratilac. O drugom Pavlovu misijskom putovanju djela apostolska pišu da je prolazio Sirijom i Cilicijom, utvrđujući tamošnje crkve. Poslije toga stiže u Debru, zatim u Listru. Tu bijaše neki učenik imenom Timotej, sin pokrštene židovke i oca Grka. Uživao je dobar glas među braćom, u Listri i Ikoniju. Pavao ga odluči povesti sa sobom te ga obreza zbog židova koji su se nalazili u onom mjestima. Svi su naime znali da mu je otac Grk, dok su prolazili kroz spomenute gradove, nalagali su im da vrše odredbe što su ih donijeli apostoli i starješine u Jeruzalemu, a crkve se utvrđivahu u vjeri i svaki dan bivahu brojnije. Kad je Pavao pisao poslanice iz prvog rimskog sužanjstva, s njime je bio i Timotej. Evo dokaza za to. Pavao i Timotej, sluge Krista Isusa, svim svetima u Kristu Isusu koji su u Filipima, i nadglednicima i pomoćnicima, Pavao apostol Isusa Krista, voljom Božjom, i brat Timotej Kološanima, svetoj i vjernoj braći po Kristu, Pavao sužen Krista Isusa i brat Timotej Filomenu, našem ljubljenome suradniku, i sestri Apiji, našem suborcu Arhipi i crkvi koja se sastaje u tvojoj kući. Kad se prvi Pavlov postupak u Rimu sretno završio, Timotej se vratio na istok, vjerojatno sa samim apostolom naroda. Tu ga je on ostavio za predstojnika crkve u Efezu. Kao što sam te molio kad sam odlazio u Makedoniju, tako te i sada molim da još ostaneš u Efezu, da naložiš nekim ljudima da ne naučavaju krivih nauka i da se ne bave bajkama i beskrajnim rodoslovljima koja više promiču prepiranja nego Božji naum spasenja osnovan po vjeri. Poslije toga nemamo više podataka o Timoteju, osim
što ga je Sveti Pavao u teškim okolnostima svoga drugog rimskog sužanstva kao najmilijeg i najvjernijeg suradnika poziva u Rim. Gledaj da dođeš brzo k meni, jer me Dema ostavio iz ljubavi prema ovome svijetu i otišao u Solun. Krescent je otišao u Galaciju, Tit u Dalmaciju, jedini je Luka sa mnom. Uzmi Marka i dovedi ga sa sobom, jer mi je vrlo koristan za službu. Tihika sam poslao u Efes. Kada dođeš, donesi mi kabanicu koju sam ostavio u Troadi, kod Karpa, i knjige, osobito pergamene. Kovač Aleksandar zadao mi je mnogo zla. Platit će mu gospodin po njegovim djelima. Njega se i ti čuvaj, jer se vrlo protivio našem propovjedanju. Za prve moje obrane nitko mi nije pritekao u pomoć. Što više, svi su me ostavili. Neka im to Bog ne uračuna. Kao svome najmilijem i najvjernijem suradniku, Sveti Pavao je upravio Timoteju dvije poslanice. U prvoj ga kao mladog crkvenog starješinu upozorava da bude budan protiv krivih učitelja. Poučava ga i o disciplini unutar crkvene zajednice, o odnosu prema vlastima i o biskupskim dužnostima. U njoj se nalazi i jedna od najstarijih kršćanskih molitava. Kralju vjekova, besmrtnomu, nevidljivomu, jedinom Bogu, čast i slava u vijeke vjekova. Amen. U drugoj poslanici Pavao prestoje, predosjećajući skori svršetak, potiče vjernog suradnika Timoteja da sve sile posveti evanđelju, te da čuva pravovjerje. Tu poslanicu mnogi smatraju Pavlovim duhovnom oporukom. Vjerujemo da je Sveti Timotej primio k srcu pisma svoga dragog učitelja Pavla i da ga prema njima dobro izvršio svoj životni zadatak. Sveti Tit potiče iz poganske grčke obitelji. Obratio ga je vjerojatno sam Pavao, koji mu u poslanici piše: Titu, pravom sinu po zajedničkoj vjeri, pa s Pavlom je prošao i na apostolski sabor u Jeruzalem, gdje nije bio primoran da se obreže. Apostola naroda pratio je na njegovu trećem misijskom putovanju. O tome piše Sveti Pavao u drugoj poslanici Korinčanima. Kada dođem u Troadu da propovjedam Kristovu radosnu vijest, iako mi se tu otvoriše vrata u gospodinu, ne imadoh duševnog mira, budući da te ne nađoh, da tu ne nađoh svoga brata Tita. Zato se oprostih s braćom i zaputih u Makedoniju. Kad je Sveti Pavao poslije svog rimskog sužanstva u Rimu pisao poslanicu Titu, on je upravljao crkvom na otoku Kreti. Apostol ga je zvao u Nikopol, grad na obali Jonskog mora. Tit je kasnije otišao u Dalmaciju. Poslanica Titu daje naputke o svojstvima kandidata za crkvene službe, o različitim skupinama vjernika, o odnosima kršćana s vlastima i ostalim građanima, te o budnosti protiv krivih učenja. Tit je bio među najvjernijim kršćanima, pa je takav bio i kao dušobrižnik. Bio je osoba Pavlova velikog povjerenja, pa ga je apostol poslao u Korint da ondje sredi crkvene prilike. Kasnije ga šalje opet u Korint kao nosioca druge poslanice Korinčanima i kao organizatora sabiranja milostinja za Jeruzalemsku crkvu. U poslanicu Titu Sveti Pavao piše za sve nas i sve ove utješne riječi: I mi smo naime nekoć bili nerazumni, buntovnici, lutalice, robovi
mnogovrsnih požuda i sjetilnih užitaka, živeći u zloči i zavisti, odurni mrzitelji jednih drugih. Ali kad se očitova dobrota Boga, našega spasitelja i njegova ljubav prema ljudima, tada nas ne zbog pravednih djela koja smo mi učinili, već po svom milosrđu spasi, kupilju ponovnog rođenja, obnove koju čini Duh Sveti, koga obilno izlina nas po našem spasitelju Isusu Kristu, da opravdani njegovom milosti budemo baštinici vječnog života, kojemu se nadamo. Ovo je sigurna riječ i hoću da ovo uvijek tvrdiš, da se oni koji vjeruju u Boga, da bi se oni koji vjeruju u Boga nastojali posvetiti vršenju djela ljubavi. To je dobro i korisno ljudima. Evo, dragi moji, to bi za današnji video bilo to. Ovog je bilo dosta, bilo je dva su sveca se slave, pa Timotej i Tito, evo ga, sveti Timotej i Tit. Evo, to je bilo kratko o njima, koliko je moglo biti kratko. To bi bilo to.